Ljeto je i sezona tikvica i šta drugo napraviti za ručak ili za večeru ili za doručak ili u koje god drugo doba dana nego nešto sa tikvicama. Ponekad te tikvice stvarno znaju ići na živce jer kad ih krene, onda ih krene i onda ih imaju svi. I mame i bake i tete i stričevi i susjede i na jednom nezate kućete sa tikvicama. Zato sam ja ovdje da vam dam pokoju ideju za jelo sa tikvicama. Danas ćemo napraviti slane palačinke sa tikvicama. Vrlo jednostavno, brzo gotovo, bez paljenja pečnice. Znači, naribane tikvice koje su malo odstajale, koje smo iscijedili, pomiješat ćemo sa smjesom kao za palačinke, uz dodatak malo praška za pecivo, onda ćemo to fino ispržiti u ulju i dobiti u stvari jako, jako fini obrok. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Ajmo mi na recept. Znači ovako, za ovo jelo trebaju nam samo dva jaja. Jaja srednje veličine koja ćemo za početak razbiti u posudu u kojoj ćemo to sve skupa izmiješati. Odmah u ovom koraku začinit ćemo smjesu onako kako najviše volimo. Ja uvijek dodam mješavinu biljnog začina jednostavno jer volim i paša mi. Vi to možete začiniti kako god vi hoćete. Možete staviti samo sol, možete staviti sol, pa evo malo i papra. Meni papar ide, znači to je apsolutno na vama. Odmah u ovom trenu treba nam jedna pjenjača, znači za ovo jelo čak vam ni mikser neće trebati jer se sve može lijepo izmutiti pjenjačom. Znači malo izmučkamo samo ova jaja sa začinima. Dodat ću malo kiselog vrhnja. Količine koje ja ovdje dodajem, napisat ću vam svakako dolje u opisu videa. Tamo ćete imati link napisani recept na mojoj stranici. Iako kažem količine, inače ovo doma kad radim, radim prilično često u raznim varijantama, nikad ne važem namirnice. Kao i za palačinke, stavim onako odokativno od svega pomalo i onda u biti procijenim. Ako je prerijetko, malo još brašna, ali evo ovaj put sve sam izmjerila i izvagala kako ne bi bili zbunjeni i oni koji ne kuhaju često pa im je teško procijeniti. Uglavnom, čim smo vrhnje spojili, dodajemo i mlijeko. Neću doraditi svu količinu mlijeka od jedan put, nego prvo polovicu. Sve vrijeme miješam, a polovicu ostavim za malo kasnije, ako bude trebalo. Prašak za pecivo. I dodajem brašno i sve vrijeme opet ide miješanje. Ovo možete napraviti mikserom ako želite, ako vam je tako lakše, ali kažem, apsolutno mikser isto nije potreban jer pjenjačom se lijepo može sve umutiti. I kada smo umutili ovu smjesu, dodajemo tikvice koje treba prethodno naribati, ostaviti da malo odstoje i odcijediti od suvišne tekućine. Količina tikvice u ovom receptu na neki način isto je proizvoljna. Tikvice mogu biti srednje veličine ili jedna veća tikvica, u biti što više tikvica stavite, ove slane palačinke će biti sočnije. Ali kao što rekoh, izvagala sam, pa ću vam napisati dolje u opisu videa koja je ovo količina tikvica. I na samome kraju, nakon što umješamo jako dobro tikvice, dodamo i onaj mesni dio. Vi koji ne jedete meso možete ovo apsolutno izostaviti. Znači napravite ovo jelo u vegetarijanskoj varijanti bez ičega mesnog, ali ja volim staviti znači, ili malo nekakve šunkice ili pečenice, može to biti možda i narezani špek ili bilo koji komadić salame ili nekakve šunke u ovitku na primjer. U stvari ovo je dobar recept za iskoristiti ono ostatke iz hladnjaka. Ako imate tako mali komadić nečega, sve se može dodati u ovu smjesu. Uglavnom na kraju sve dobro izmiješamo. Za pečenje ovih palačinki treba nam naravno jedna tavica. Bilo bi dobro da je tava malo veća kako bi vam što više toga stalo. Malo se ulja stavi na tavu, stavimo tavu da se dobro zagrije. I sada samo uzimamo dio po dio ove smjese i odmah izljevamo na vruće ulje. Slobodno se malo ovako pritisne kako bi se oblikovala duguljasta deblja palačinka. Ovako oblikovane palačinke pržit ćemo sa jedne
i sa druge strane. Znači, prže se minutu do dvije sa jedne strane, čim uhvate boju, okrećemo ih i pržit ćemo ih i sa druge strane. Čim su palačinke gotove i sa jedne i sa druge strane, ovako lijepe rumene, vadimo ih van, odlažemo ih na papirni ubrus sa strane, kako bi papirni ubrus upio ipak višak ove masnoće i ulja na koje su se pržile. I odmah nastavljamo peći dalje. Ove bi se palačinke realno mogle ispeći bez imalo ulja. Na samo suhoj tavi premazali sa malo maslaca, pogotovo kad imate ovako dobru tavu koja ima ovakav crveni indikator koji u biti potamni i onda znate kada je točno vrijeme za pečenje. Pa greške sa pečenjem nema. Ali meni su ove palačinke puno ukusnije kada se ipak prže u malo ulja. Znači možete vi probati jednu varijantu bez ili ovako ulju, pa ćete sami procijeniti što vama najviše odgovara. U svakom slučaju, ljudi dragi, ovo je nešto jednostavnije što sam napravila u zadnje vrijeme. Od tikvica se može napraviti puno različitih stvari. Znači imate i kod mene i ovdje na YouTube kanalu i kod mene na stranici dosta recepata sa tikvicama i za finu jednu slanu roladu sa tankim korama. Imate recept za one klasične popečke od tikvica u koje ide puno više tikvica u stvari nego u ovaj recept. Uglavnom, daju se tikvice iskoristiti za puno toga. Nemojte odustati, nemojte ih mrziti kada krenu. Tikvice su jako, jako fino povrće koje se može ubaciti u sve i svašta. Vidjeli ste da je ovo jednostavno, probajte napraviti što prije. Pišite mi naravno u komentarima kako vam je ispalo, da li vam se svidjelo. I naravno budite uz nas i neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!